Dobro jutro, dobri ljudi. Nastavljamo sa mentalnim razgibavanjem, tamo gde smo juče stali. I ovoga jutra počinjemo ovako, bez muzike koju je za našu emisiju kreirala naša drugarica DJ Anjuška. I prosto, eto, želimo da i dalje razgovaramo ovako u jednoj atmosferi koja priliči svemu onome što se dešavalo i događajima koji su bili juče i danas, a nekako sve Srki u skladu sa atmosferom koja je juče bila na protestnim skupovima u Beogradu, Novom Sadu, Kraljevu, Požegi, ne znam gde su još sve se ljudi okupljali, praštajte koga sam sve zaboravio. Dobro jutro i od mene, evo, provalio sam da retko se oglasim na početku da kažem bar dobro jutro, pa će reći stoko nevaspitana, ali ja sam, kao i ti juče, bili smo doduše razdvojeni na protestu. Ponosan sam na ovu divnu zemlju, na ove divne ljude. Mislio sam, kad sam se parkirao, rekao samo da ne bude ko za sve ove protiv zagađenja, za dobrobit ovog onog. Dođem, ona masa. Ja ne vidim baš dobro. Znači, ja verovatno duplo vidim, pa mi se učinilo da ima, Bože me oprosti, više od 9.000, ako što reče predsjednik. Nije bilo više. Nisam siguran ni celih 9 da je bilo, ali dobro, ti duplo vidiš. Ja sam onda prosto, ajde, ne verujem svojim očima, ali verujem telefonu, pa sam snimio, pustit ćeš posle i taj snimak. I opet mi tu deluje da je nekako 9.112. Laže tehnologija, Srki, telefoni, to laže, to Sky aplikacije i ostale forice. Šta ti je ta veštačka inteligencija? Ne, to internet mreže i ovo sve što je krivo za sve ovo što nam se dešava. Krivo je more. Kako zabaguje. Da. Ja sam nekako svaki put kada sam išao na proteste u poslednjih nekoliko godina uvek otprilike znao ili očekivao šta će se desi, jeste mi tu pozovemo ljude i tako, ali odem pa vratimo se razočarani malim brojem ljudi i tako dalje i uopšte nekom atmosferom, ali juče sam tačno znao kad sam zvao ljude da će biti puno i ja sam s mojim bratom išao i on je rekao pa imam nešto, ja kažem nema danas ništa, on kaže okej i onda smo nazvali Ica i on je nije očekivao i ako je on sa mnom zajedno prošao sve proteste, mislim i 196 je visok i krupan je momak, trenira, dobro mi dođe. On vidi poslednjeg ovog od 9000 u koloni. I meni dobro dođe, druže, otkud znam na ulici, jel? Šalim se, naravno, tako da i on je bio iznenađen, kaže vidio ovo je super. I ja sam otprilike, pošto sam i ja kasnio negde, pola šest sam krenuo s Novog Beograda, ti znaš dok se to pređe i negde sam imao u glavi, ljudi se tek skupljaju i bit će to negde tek oko 6:45 onako puno i zaista tek sam se, ja sam skupštinu propustio, uključio sam se u Kralja Milana i tamo do Kneza Miloša, do Londona, već sam video da je to onako ozbiljna. Propustio si deo kod Skupštine? Ja nisam bio na početku, da. Odlično, ja sam upravo taj deo snimio, popeo sam se na žardinjeru i napravio sam ovaj kratak video uredak, čisto da se vidi brojno stanje naroda koji je izašao, to je sam početak. To pričamo recimo da je, ne znam, 6:20, možda pola 7. Tako je. Nisu još svi došli. Hoćemo li bez zvuka ili zvuk da pustimo, ali nemojte ni nas, drugari iz Tonac, naš mili da nas ne skidaš, da i mi možemo komentarišemo. Možemo da iskomentarišemo, kratko to traje 20-30 sekundi. Dobro je da si ti ovo snimio, ja sam isto fotkao i ja sam pravio neke videoklipiće, ali evo ti si ovo lepo, Srki, lepu si poziciju našao. Jeste, lepo je delovalo i to kad sam video, pritom manje više tišina. Potpuna je zapravo bila tišina. U ovom momentu, znači, čuje se samo narod koji hoda, nikakva galama, pištaljke, ništa. I vrlo tiho ljudi između sebe razgovaraju, atmosfera kao na komemoraciji. I kao što reče naša draga šminkerka, to jeste bila jedna vrsta komemoracije juče, definitivno, jer smo, eto, svi zapravo izašli da se oprostimo od onih koji su nastradali svih prethodnih dana i ljudi su se nekako tako i osjećali. Bilo je puno dece, bilo je puno omladine, bilo je studenata, dakle, evo, da ne kažete gde su nam deca, gde su nam studenti, ja ih video nikada više. Tu su nam deca, tu su i žele je da pomognu. Roditelji čak i sa bebama u kolicima, što je onako bilo Jel, pa smo tu te bebe štipkali i to. Bebe, životinje, stariji ljudi, mlađi ljudi. Nema koga nije bilo. Ja sam se osjećao kao da sam na nekom porodičnom okupljanju. Taj osjećaj imam recimo na nastupima, samo naravno u manjoj meri. A ovdje je taj narod glavna zvezda bio. Znaš, okupili smo se i vrlo važna stvar, nije bilo đubreta posle. Ne. Vraćao sam se, mi smo obišli krug, znači posle završeno popili smo se gore kod Jugoslovenskog dramskog i lagano krenuli ka kolima i idemo ništa, druže, kao, dakle... Ja kad sam na protestu, ja se ne zabodem na jedno mesto, ja volim da osjetim atmosferu, prošetam, vidim ljude i tako. I kretao sam se da bi video malo masu i da nigde nisam čuo ni jednu psovku, nigde nisam čuo ni jedan povik. Čak i kada su čitani zahtevi ponovo ispred vlade, kad smo se konačno sve iskupili, nakon što nas je Srđan Milivojević nekoliko puta zamolio da se pomeramo Nemanjinom gore i dole ili kneza Miloša ka Gazeli, da otvorimo pristup i ostalim ljudima i gledam kako taj narod ide od Skupštine doli, kako vrlo polako čeka da se mi pomerimo. Dakle, niti guranja, niti pretrčavanja. To ako ljudi, mene par ljudi zakačilo laktom, jel tu u gužvi. Svi su izvinite, molim vas. A inače, red je, kad smo bili dole, pa sam pratio, bio sam u kontaktu s ljudima, čujem šta kažu ovi, red je bio, znači, od Igumanove palate, znači od Terazija, masa kroz srpskih vladara, odnosno kako se sad za kralja Milana. Kralja Milana, tako je. Pa gore od Skupštine kneza Miloša, skroz dole do američke ambasade i Nemanjina, skoro do Slavije popunjena. Tako je. I donji deo Nemanjine ka Sarajevskoj. Tako je. Ispod vlade. Onako, sasvim pristojno. Bilo je tu ljudi. Dosta zanimljivih 9000 duša. Da, možda ja, Srki, vidim, možda ja čak vidim troduplo, ali meni to nešto nije delo. Ajde je 9 puta 3, 27, pa da razmišljam. I to mi je nešto malo, ali dobro, ja sam bio ubeđen da je bilo nas više od 50.000. Pa ne znam, ej, Srđane. A čekaj, izvini, što reče naš duhovni vođa, veliki Milovan, kako se preziva? Brkić. Da, naš ideolog. Ideolog, ideš čovjek. Kako se preziva? Ne znaš, Srđane, kako se ideolog preziva. Morao sam da googlam, ja sam sve mislio Šolak, razumijem. Kad ono, Milovan. Milovan, o tome ćemo posle, naravno. Neverovatno. To je došlo na kraju dana. Uglavnom, da, ta sama šetnja i čak i kad su došli dole do vlade i kad su pročitani zahtevi i kad su se ljudi pobunili, uglavnom najviše protiv Pinka, realitija, Vučića, Vulina, to su ljudi koji su dobili najveće zvižduke, ljudi su 10-ak sekundi Vučić odlazi, ua, hvala, doviđenja. Ovo je bio protest, vidimo se, hvala. U petak. Odoše svi kućama, bez ikakve frke, bez ikakve panike, što ti kažeš, nije bilo jednog papirića na ulici, flaša plastična, nigde, ništa. N1 se odmorio juče, rade, konačno. Mogu da hodaju, da drže ono N1, da se vidi. Da, i inače moram jednu stvar, vrlo važno kažem, pošto vi znate... I kolega Marko Novičić, kaže, prilaze ljudi, zahvaljuju se, pružaju podršku. I meni se to juče... Ovi naši nisu obučeni za to, oni već u startu beže. Ljudi, samo da vas pohvalimo. Da, ovi idu da ih hvale, ovi sad ne znaju kako se u toj situaciji ponašaju. On su ljudi ratni reporteri, gde god dođu, oni zaležu. Bukvalno, ono, znaš, ide kao u savani, znaš, kad slikaju životinje, pa ima onaj kavez oko sebe, tako i ovi novinari. I moram da kažem tu jednu važnu stvar. N1 je zapravo jedina prava informativna kuća u ovoj zemlji. Da. I mi ništa u principu ne bismo znali ili većinu stvari da nema ljudi koji rade na N1. I naša kuća naravno ima jako dobar informativni program kod Nevene, kod Maje, kod Danila vikendom i naravno uveče Dnevnik. Ali mi smo nekako sveobuhvatna televizija N1 i nije kandidat za nacionalnu frekvenciju, prosto oni su informativni kanal. Ali to sa kojim sve varijantama oni prate sve to što se dešava, juče 4-5 reportera, prosto to nemate ni na jednoj drugoj televiziji. Ja sve pratim. Dakle, ono što bi eventualno RTS trebao da radi na nas obaveštava, to za nas radi... Ajde, Marko, ne preteruje. To za nas sve radi N1 i hvala im. prosto sam juče kad sam došao kući vratio sve to od 5 da gledam, jel, i da vidim šta se gde dešavalo zbog emisije. To je onako prosto i za nas novinare i za građane milina jedna. Ali naravno bile su i naše kolege sa Nove, tako da eto, juče mi je to bilo smešno. Rekao, evo i ovi naši nesrećnici idu na jedan protest, a da niko ne iđe da ih pobije. Prosto stvari se menjaju i to mi se dopalo, ta energija kod naroda, ta rešenost, ono, probudila se Srbija. Drugo, slušao sam juče tvog predsjednika voljenog kod one gromade moralne Marića. Moralne čoveka. I kako je pričao, znači, ajde ovog što nam je prišio, ovog Brkića, da nam je on duhovni vođa. Dakle, redo, kako je to počelo? Sinoć, inače, ja sam to nazvao nastavak serijala Ja o meni. Ili ti, što bi rekao, Srki Miletić je to imao, ne znam za kog od glumaca, kao autobiografija, Ja o meni ili ti Ja o meni. I tako je. To je naša glumačka fora i ne znam tačno od koga je počela. Od Miletića. Srki Miletić je autor. Autor te je. To, onda biografija Mime Karadžića Teška je gluma. I ne znam za koga je još imao... Znam da je neko od genijalaca i mi to koristimo, mi glumci, između sebe za nekog od naših kolega ko je malo sujetniji, malo više paunast, onako. I onda kad je predstava i neka važna scena, mi tu sve, a on igra nešto za sebe i onda mi to kažemo Ja o meni. Baš me briga za publiku, baš me briga za kolege. Naš predsjednik je jedan od najboljih na svetu, pitajte ga, pričat će vam satima o tome. Jeste, tako je i sinoć. I jedan naš poznati glumac, nije više među nama, ali neću zato ni reći, ja sam igrao s njim u jednoj predstavi, on otprilike kaže tebi, on priča, on je glavna uloga, ja tu nešto malo pored njega, i on priča, i onda u jednom trenutku ja imam jednu rečenicu, onda ti kažeš, a onda ja kažem, i onda daš kao, aj ti ovo malo tvoje. Tako da je... Ili ti ono, onda ti kenjaš ono, a onda ja imam repliku. Eto! Ovako je to sinoć otprilike bilo, dakle, Ja o meni. U ovoj situaciji u kojoj se mi nalazimo, on je čovjek, ja sam to primetio i pratio, doduše iz delova sam gledao, već je bilo 11:30, ja sam prebacivao, pa ga zaustavim, podem da sumijem, druže, pa uzmem kocku šećera, pa se vratim da gledam dalje. Jače nešto šećera moraš, ovo vam ne može pomoći. Treba vam nitroglicerin. Svakako bolestan čovek. Ti si rekao da si posle protesta vratio... Nema ga u apotekama. Ne vredi, brat. To je. Ne vredi. I da, ja sam posle, znači ja sam bio na protestu, pa gledao sve na N1 šta je bilo, pa sam onda pustio na kraju Vučića. To je da kao posle seksa pustiš Pornić. Bukvalno. Čemu? I šta kao, to te davi još ono, da ti ne možeš ništa. Ali šta reportaža, kad je rekao, ajde ovo, ajde, evo, Brkić, ja sam morao da istražim malo ko je čovek. Ako niste videli to, taj Milovan Brkić je juče došao čovek ispred Skupštine i sam sebe snimao. I otprilike je rekao, ma šta je ovo, kakva je ovo, koja protestna šetnja, treba ovog izvući za vrat, ubiti ga, silovati majku ti tvoju, imenom, sve. Znači, što se ne radi majku mu. Ali vidi, to je Brkić. Sad ćemo to. Zato sam morao, kažem ti, nisam upoznat, poznato mi je ime Milovan Brkić, ali nisam... Dakle, inače, bilo je tu pokušaja par, bar sam ja primetio, nekih onako obskurnih likova da malo unesu tu nekakvu pometnju. To ste trebali, vidite. Neke momke iz neke službe, uredno sam im se javio, gledali smo se. Znao sam tačno da su... I lakše ti, Srki, kad su oni tu, mi smo bezbedni. Oni su tu da brinu o bezbednosti. Naravno. Naravno, nije bilo potrebe ni za jednim policajcem, naravno. Ali videli smo neke likove, eto, gde su bili pokušaj sitni. Kako je to narod fantastično iskulirao. Da, odjebo ih je ko pijanac limunadu. U jednom trenutku idu neka dva lika i kade ispred vlade. Da, nose dva kandila. Sveštenici li? E pa, ne znam, Srki, da li su sveštenici, jedan u nekoj modernoj trenerci i patikama, drugi nosi ranac na leđima. Da mu se nije zapalila pederuša. Nije sveštenik, čovjek gasio požar. I sad, onako narod se okreće, okej, svako svoje, jel, nisu oni ljudi nikoga dirali, nisu oni, tu su došli između nas, malo tamjan da zamiriše, oni su to odradili, nekako su pogledali oko sebe, pošto valjda niko nije odreagovao ni pozitivno, ni negativno, nikako, oni su ljudi nastavili dalje. Samo da se čula još ona muzika, Prosto tamo nije bilo mesta za nekakve ludake, za neke. Dakle, tamo niko ništa nije opsovao. Rekao smo papirić nigde, da ne pričamo o nekom nasilju koje su najavljivali na Pinku danima, ali onda dobri, preinteligentni, premudri Brkić Milovan uzme i to uradi. I oni to sinoć na Happy-u prvo puste to. E sad, šta je rekao Vučić o samom tom Milovanu Brkiću, što kaže, Srki, moraš da googlaš da bi našao ko je čovjek. Evo ja ću ukratko, pošto verujem da je većina vas nema pojma, ko što i sinoć, siguran sam da 99% ljudi, oni koji tamo bili, ne znaju ko je Milovan Brkić. Siguran sam. Uglavnom, on čovjek godinama unazad ima neku svoju i on mediji gde se obraća. I ovo je njegov, inače, sistem obraćanja. On godinam, to je, ja sam pokušao dva, tri puta, obično kad ga Vučić pomene, da pogledam šta je to. To je, ne znam sad kako da probam da prevedem. Balkan Info, recimo, tu sam ga, aha, evo, to je ono, ali nisam nešto... To su emisije u kojima on... Ja ne znam, on vodi neki privatni rat s Vučićem, šta li je, nemam pojma. To se oni znaju ili? Ba, verovatno, ja sam kontao s obzirom da je ovaj sve radio. Sad tu postoji nekih priča, da li je ovaj prepisao za Pravdu, da li nije, nije ni važno. Uglavnom, zašto kažem da mislim da je neki privatni rat? Jer ti dođeš u emisiju i onda stvarno govoriš ono najodvratnije stvari za neke ljude. I to je ono... Ne znam prosto kako gledalcima da prevedem šta se tu priča. Ma jasno mi je, googlaće, gledalci su digitalno pismeni. I sad to je stvarno to kad gledate i slušate kao čekaj bre čoveč. Kao i ono s onim Višekrunom. Jo majko mila. Sad da li su oni negde tikve zajedno sadili svi, ja ne znam. Ovaj ne priča da su tikve zajedno sadili, nego da su sadili nešto drugo, znaš. Baba za dedu, deda za repu. Znaš, ja kad sam slušao onog Višekruna, muka mi bilo... Odvratno je. Rekao, vidi, druže, ne zanima me ko šta to... E sad, znači, to čisto da vi imate u glavi koga je Vučić citirao i zašto. I naravno, a šta im je trebalo to? Da bi rekli, odmah sve su vesti izašle, isključivo svi, Kurir, Blic, Happy, Pink, Informer, dakle svi, evo ga Milovan Brkić na protestu preti predsjedniku ubijstvom. Inače je pitanje... On je pretio majici, a ne, da, ovo ubijstvo... Pa da, ali to je, ja ne znam, ako taj krši zakon, ne znam što ga niste nešto priveli, pitali ranije, ako preti ubijstvo... Ja, zgodno im je ovako da ga predstave kao vođu opozicije. I sinoć je... Između ostalih na to odreagovao Dragan Đilas, koji je rekao da je vlasnik tabloida Milovan Brkić, jer kako istina sama izađe, sušta suprotnost ljudima koji su bili na protestu. I sam kaže da je protiv mirnih šetnji. Sve što je rekao potpuno suprotno onome što ljudi traže. Lako je zaključiti koga je poslao i rekao mu da snimi i objavi bljuvotine koje je izgovorio. Dakle, e sad, kažu kakve veze on ima s opozicijom. Ovom opozicijom koja je organizovala, ali baš nikakve. Ja vidi, ne znam ni da je... Baš nikakve. Ja sam juče sve ljude koje sam sreo od, ne znam, video sam Savo Manojlović je prošao, ne stigog do njega, video sam kolege Silića, kolege s televizije, znači, toliko nekog divnog, finog sveta, kulturiška. Sve je bilo sjajno. Baš ono što smo juče pričali, ko da su me organizatori čuli, kad sam rekao, ajmo da prošetamo bez priče, bez ono dostojanstvene. Tako je sve i bilo. Drugo, meni je bilo, ajde, neće narod nasedati. Inače, to je predsjednik sinoć nazvao Brukom, u kojoj smo učestvovali svi. Slušaj, kad smo kod Bruke, ja sam juče, kaže, u Kuriru, u prepoštenom i objektivnom Kuriru, kaže ko će biti kriv ako se bilo šta desi? Čemu političko okupljanje dok Srbija tuguje? Tu su slike opozicionara ovih i sad priča dostojanstvena Srbija, ona koja deli bol sa ljudima, ostaće večeras kod kuće. Napisali su kući, to je nepismeno, kaže se kod kuće, ali opet nastavlja ostaće kući jer zna da je u najmanju ruku nepristojno organizovati politički skup u danima bola i tuge. Ostaće kući, opet kod kuće se kaže, jer ne pristaje da je šaka političara zloupotrebi i preko njih namakne koji bedni poen. Na koga ti to liči? Jednostavno, to se ne radi. Opet ostaće kući kod kuće kurirđije, jer zna da se u trenucima kada su pojačene emocije, atmosfera se ne može lako kontrolisati. Može, vidiš kako je pristojan svet, ali da ste izašli iz vaše redakcije, videli bi. To se baš zato u ovakvim situacijama nigde u svetu ne prave skupovi koje je najavio deo opozicije. Tako je nepoznato šta uopšte opozicionari žele da postignu ovakvim delovanjem i ko će biti kriv ako se nešto neplanirano večeras desi. Političari, da li ste čuli za reč odgovornost? I šta je moglo da se desi? Jesmo rekli juče da ne da neće ništa da se desi, nego je sve toliko bilo dostojanstveno i fino. I kažem ja mom bratu juče, evo pogledaj sad ove ljude, sve ovde. Jesu sad nešto bolji od nas, Austrijanci, Amerikanci, Švajcarci, Nemci? Nisu. Ni bolji, ni lepši, ni pametniji, ni odlučniji. Odlučni jesu. Jedino to, odlučni. Mi smo juče bili odlučni i to je upravo ova frkica koju smo videli juče kao nisam uplašen. Jesi. Jer ti izašlo 50.000 ljudi. I kažeš, izvini, nije važno da li ih je, kaže, na početku ih je bilo, šta je rekao, 600, 900? Bilo je oko 6.000. Ne, da, ali u piku, mislim da je čak rekao na početku 600. 600, pa još nekih... U 4 popodne je bilo 600. Pa na tih, jeste, u 4 popodne. Tako je, sigurno. I naravno da je sve, i do 6:30 su se ljudi skupljali, jer su ljudi izašli iz posla u 5, pola 6, dok su došli do kuće, parkirali se. Jeste, ali ja ne verujem, glumački gledano, to je takva šmira, loša gluma za 6. Vrlo loša za 6, inače gluma na 6 bolja ste pali. Tako je. Ili si neko izdariju napravio pa te kaznio. Sergij Trifunović imao 6 jer je bio nepodnošljiv profesoru, ali talenat smo videli. E, ovdje ne verujem ti ništa. Znači, to ne plašim se, da li vas je 600 ili 900, plašiš se. Vidi se da se plašiš. I treba jer ti izašao narod. Druga stvar koja je mene posebno pogodila, on je sinoć rekao, cepali su zastave kad god vide srpsku zastavu. Netačno, Burazer. Bila je jedna velika... Anahroliberalna struja, to smo mi. Da. I mrzimo sve srpsko. Da. Pa između ostalog... Obožavamo kinesko, pošto njihovu robu kupujemo najčešće. Bila je srpska zastava, jedna velika. Momak je više puta prošao pored mene, prosto sam vidio. Jedna srpska zastava, ono je bila reprezentacija pristojnih ljudi pod srpskom zastavom, koja ne da nije bila... I to je bilo sve, nijedan transparent. Ne, bio je transparent, ugasi... Upali mozak, ugasi pink. Tako je. I... Ja se ne sjećam da sam... Momak je, dečkić je jedan, 15 godina imao možda koji je držao taj transparent, dobio je dole aplauz. Jeste. To je to, nikakvi uvredljivi pokliči, ništa. I samo evo pre nego što odemo na reklame pa ćemo nastaviti o tome što kažeš ne verujem ti. Ja sam sinoć primetio, o tome ćemo u nastavku, da je predsjednik, sinoć sam primetio, čini mi se posle duže vremena, predsjednik Vučić je jedan vrlo nesiguran čovek. Nesiguran čak i u ono što sam priča. Sleće s teme na temu, uvek kad nema šta drugo on se vraća u to ja o meni. Mi sinoć slušamo čoveka od preko 50 godina koji priča kako se on osjeća, kako se osjeća njegova majka, kakav je bio kao dečak, da su oni u porodici vrlo slabo sa emocijama jer su onako teški. On je na seansi kod Marića. To priča juče čovek. I te cele priče, poslije ćemo o političkom delu, evo sad prvo da završimo ovaj deo oko protesta, pa ćemo o tome šta nam je najavljivo i šta smo na kraju dobili, ali izuzetno nesiguran čovek. Izvini, to si u pravu, delovalo je onako kad je počelo, očekivao sam jedan ton oštrije, ovo je bilo... Ćirilica, pričajte mi o svom detinstvu. I sad kreće to i zla opozicija. Jeste i ovo i kad je prestao da bude navijač i kad je počeo da uči školu i to čovjek priča u ovim danima. I naziva brukom skup na kom su, po informacijama nekim koje ja imam, bili čak i neki najbliži ljudi nastradalih u prethodna 2 dana. To ja mogu da ti potvrdim jer znam ljude koje sam sreo i šta smo pričali. I on to naziva brukom. Tako je. On koji ni u Mladenovcu, ni u Beogradu sveću nije zapalio, nije otišao da vidi te roditelje, tu decu. Ni on, ni premijerka, ni gradonačelnik. Ni predsjednik parlamenta. Komemoraciju na drugom mestu. Na drugom mestu. Mislim da tu... smisla nije nikakvog. I onda je to bruka. I evo samo pre reklama još jedna samo pitanjce. Direktore saobraćajne policije, ne znam kako čovjek zove, mrzelo mi da tražim. Zbog čega niste obustavili saobraćaj ispred Skupštine u 6:30, pa su građani morali sami da zaustavljaju saobraćaj, da se raspravljaju sa drugim ljudima koji neće na protest nego idu negde svojim putem, pa je trebalo jedno vreme da vi to propustite. Pošto su već negde oko 6:10 objavljivane priče kako evo policija ni saobraćaj nije zaustavila, toliko vas malo ima. Koliko ja znam, skup je prijavljen, saobraćaj je trebao da se zaustavi tamo već negde oko 5, pola 6. I u većini delova je bio zaustavljen. Kako da ne bude zaustavljen? Ispred Skupštine, na delu ka Kneza Miloša dole. Trula forica iz Miloševićevog vremena, direktore... Ali vidite... No, pusti ti naprednjake, bato. Ne igrajte se. Sva sreća pa su ljudi bili skoncentrisani, kao što smo rekli, mudri i znali šta rade, pa nije došlo do bilo kakvog problema. Ništa, kažem ti, ono je bilo i svih godina, svega je bilo mirno, dostojanstveno, ponosan sam na Srbiju, na građane. Jel ti sad jasno zašto sam rekao da ću da ostanem i da neću nigde da živim van onih ljudi? Ovo budi nadu. Zato sam juče i napisao, evo, ovo je moj grad i moja zemlja i ovo su moji ljudi. S vama hoću da radim, živim i sve što treba. E sad, zahtevi koje smo juče čuli... Hoćemo to posle reklama. Može. Ovaj deo smo onda oko protesta, ovaj deo rešili, a onda ćemo čujemo zahteve i da čujemo nove političke opcije. Tako je. Mi naravno ne gubimo vreme, pa i u pauzi sa našim kolegama koji su dugo u ovom poslu, pa smo mogli da čujemo malo nekih tu neverovatnih informacija, nekih sam se ja setio, pa se smijem ovde, prepričavaju nam Milovana Brkića i njegove čarolije. Ja se upoznajem sada tek sa radom našeg vođe. Našeg ideologa. Da, ali nije mi jasno, predsjednik, ti si lepo rekao, predsjednik je juče apostrofirao da je ovaj... Domaći lopov... Tajkun. To je Šolak. Jeste. Ali on nam je vođa. Da je on ideolog i da smo mi njegovi svi pripravnici i da mi radimo to. Takozvani Šolakovi svedoci. Šolak. E sad je pitanje za predsjednika. Da li je Brkić naš ideolog ili Šolak, jer poslovne politike su im prilično različite, znaš. Ja mislim da je to kao drug Marks i Engels. Da. Znaš, pa imaš druga Šolaka i druga Brkić. Vidi, ja sam siguran da Šolak i Brkić zajedno svaki dan piju kafu. Pišu program. Šolak jednoga ne izbija s televizije gde ovaj radi. On je ostao da piše, kaže, Brkić, vidi ti reci šta smo osmislili, pa da idemo dalje. Sigurno, ne vidim drugo objašnjenje. Naravno da nigde veze. I moram, Srki, još nešto ti kažem, pored ove nesigurnosti koju sam sinoć primetio kod predsjednika, primetio sam još jednu stvar i sad će nam tu trebati ljudi pametniji od nas da nam malo pripomognu. Primetio sam da predsjednik Vučić stalno apostrofira ovi lažu, onaj laže i opet su slagali. Vi ako pratite manijački kao ja njegove intervjue, onda možete i konferencije za narod, onda možete vidjeti da on više desetina puta izgovori reč laže ovaj, laže onaj. E sad, Srki, objasni ti meni ovu situaciju. Pusti poruku, slušaj šta ti pričam. Objasni mi sad ovu situaciju. Izvoli. Ako ti non stop pričaš da neko laže... Dobro, ti projektuješ. A ja sinoć sam nabrojao bar 10-ak lako proverljivih laži koje su izašle iz usta predsjednika Vučića. Šta onda to, moji prijatelju, govori? To se zove projekcija. Projekcija. Tako je, znači, od toga da je bilo 9.000 ljudi, nije, bilo je mnogo više. Pa kažeš, bilo je, taj narod se buni, ima neke zahteve, izneli su neke zahteve. Ne, ti kažeš, jadan ja, mene svi mrze, ne vole me, dobro, skloni se onda. Da. Na kraju krajeva, tako da... Pa dobit ćemo to što hoćemo. E onda nam je rekao, šta hoćete? Evo, dobit ćete sve. Sve ćete da dobijete. A kada? Za 20 dana ćete čuti kada ćete da dobijete. Pa znam, ali vidi, ta dramaturgija nam ne odgovara. Ne, vrlo je provaljiva. Evo ga, čovjek je dramaturg. Nisam, amater. Nemoj mi pripisivati, ja ne bi da mi se pripisuje nešto što nisam. Ali dobro pišeš. I godinama pišeš. I samoodbrane. Ali pišeš godinama i ovaj scenario ne prolazi. Jesmo juče rekli, nemoj da nam poturaš tu priču, scenarij, onaj, imamo pametnija posla nego se bavimo tobom. Kruni se ta fasada. Narod je već počeo da provaljuje. Znači, ovih 50.000 ljudi je uvređeno sada, jer je njihov predsjednik rekao da su oni, kako je da smo bili na onoj Bruka, to mi je najjača reč. To je Bruka juče. I bilo je, ogradio se da je bilo par zavedenih, dobronamernih građana, to sigurno nismo ti i ja. Ne, ne. Ali, boga mi, mnogo ih je zavedeno. I ono što je on rekao jeste da to kao, evo, oni kažu, mislim, svestan je on, naravno, nego potura, kao kukavica jaje, jel? Kaže on svaki put kako, eto, to, zna, pričaju Brkić je budala, Brki, pusti ti to, Brkić je budala, kaže, a svi oni tamo misle to što on priča. Ne mislim. Naravno da ne mislim. Pa ne misli niko to što Brkić priča. Ni jedan čovek tamo. Ne misli ni Brkić. Ni jedan, ali ja govorim o onom narodu juče, to ove ekstreme ja ne mogu, nemaju veze s nama, osim što su nam ideolozi, drugo nema veze. Neću da se to petlja sa onim narodom juče što je bio tamo. Jer kao što reče Đilas, to nikakve veze jedno s drugim nema. Taj čovjek prosto nije pripadao tamo juče. Zato je i snimio video na početku, dok nije, da nema nikog oko njega. Tako je. Hteo sam ti kažem, kad si me opomenuo, video sam jednu zanimljivu poruku, kaže, a gde su svi ti autobusi parkirani koji su doveli taj silni narod? To je zbunilo možda predsjednika, jer on, ako mora da održi govor, može da dovede nešto. Ne, zamislite, ono je narod juče nije bio zbog političke funkcije, nije bio zbog sendviča, nije bio jer ima posao u državnom preduzeću, pa se plaši da ga ne uslika ovaj kad broji ljude. Taj narod ne možeš da uceniš, ne možeš da ga kupiš. Ne, ne, dignute glave, prošeto narod svojim gradom. Dostojanstveno, s kičmom. Dakle, to je nešto što prija i naravno, mislim nama, i naravno da to ne prija njemu. Da. E sad, dakle, evo, kaže, ne zaboravite Novi Sad. Naravno da ne zaboravljamo. Novi Sad je juče... Javite nam da iz drugih mjesta gde je bilo, koliko je ljudi bilo, kako ste proveli taj dan. I šta su zahtevi, molim te Mare, da to čujemo. Ajmo da vidimo šta su zahtevi. Dakle, opozicija je juče rekla da prve, evo kaže, 1000 Novosađana, ajde javite nam i vi Novosađani kako je bilo. Na našem portalu kažu više desetina hiljada ljudi. I evo sada da pročitamo sve zahteve. Sad ću ja polako da nađem... Evo, dok ti tražiš... Ako, Srki, ti vidiš pre mene, slobodno možeš da... Zahteve ne vidim, ali ih se sećam. Ja se sećam. Prvi je, dakle, zahtev da ovi ministri za koje opozicija i građani smatraju da su odgovorni podnesu ostavke. Znači, Vulin... Kao direktor BIA, Gašić kao direktor policije, Ružić kao... To je usvojeno, to je rešeno. Tražili su ostavku i vlade. Tako je. U principu... ne cele vlade, nego ovih ministara. Narod je onda, naravno, zatražio usput i ostavku i prve takove. To nije bio zvaničan zahtev opozicije. Odnosno, nije bio želje. To su bile neke želje naroda. Rekao vam sinoć, naravno, sve se na kraju na meni završi, znam ja da sam ja i opet ja o meni. Pa znam, ali gradio si sistem da si ti i niko drugi. I šta ćemo mi sad... Apsolutna vlast, apsolutna odgovornost. Šta ćemo mi kad u ovim nesrećama mi nemamo u koga da pogledamo u nekog ministra za ovo, za ovo, pa da kažemo ljudi daj da vidimo šta ćemo. Ne, nema tu ništa, raštimovan sistem. I on je juče, inače Srki rekao da je sistem raštimovan, ajde i to ćemo prokomentarisati. Dalje, dakle, traži se, što je onako izazvalo izuzetno veliku reakciju ljudi, izuzetno veliku. Sad ja počeo ko naprednjaci. Dakle, veliku reakciju ljudi, jaku reakciju ljudi. To je bio zahtev za razrešenje članova REM-a. Da. Očigledno da ljudi osjećaju gde to leži. Ne vole Zekić. Nikako ne vole. I, naravno, zabrana reality programa i ostalih sadržaja koji uznemiravaju javnost, promovišu nasilje, agresiju, prostakluk i neke loše vrednosti. Također je traženo da se televizijama Pink i Happy oduzme nacionalna frekvencija. Oni su naravno već to krenuli, Marić, sinoć, ovi bi da zabrane. Ja ne mislim da išta treba zabranjivati. Ali nacionalna frekvencija ne može tako da se zloupotreblja. Ovi bi da zabrane. To je kao da sad ti kažeš večeras je akcija policije, svako ko je pijan, oduzet će mu se dozvole. Sad ti kažeš, ovi bi da zabrane meni da vozim pijan. Da. Ovi bi da zabrane meni... Pa vi ste dobili nacionalnu frekvenciju kao dečiji kanal. Jeste. Šta ima dečije? Ništa. Osim Marića. Mislim, on je na tom nivou. Oblači se u Cicibanu, ali... Na tom je nivou. Da. Nije, on nije glup. Marić je i obrazovan. Zato je ta šteta i veća. Jeste. Zato je njegova odgovornost mnogo veća za ovo što radi. Naravno, tako da nije uopšte pitanje... Naravno, Marića danas nećemo komentarisati. I njegov pristup svemu. To je jasno ko dan. Naravno. Samo što on, kako bih ti rekao, kod mene budi jedan dodatni osjećaj gađenja. Jer, na primjer, u odnosu na Željka Mitrovića, na ovog DJ Vučićevića, i to s njima, bar, brate, znaš na čemu si. Oni teraju ovo svoje, znaš, Vučićević ne dođe pa pravi ironiju neku i, nemam pojma, on to dođe i priča. A ovaj to sve provlači, šator, znaš, ja se zezam. Pa to je Marić. Pa nije Mariću za zamjeriti jer on to sve. I kako je lepo mu rekao Boris Tadić jednom kad je bio kod njega, Mariću, ti si svakako čovek sa one strane morala. Dakle, i to je onako vrlo, kad gledaš čoveka od preko 60 godina da onako... se blamira pred sobom i svetom. Dobro, to je izabrao. Jeste. Znaš, sa tom inteligencijom i svim znanjem izabrao je to. Jeste. E sad, prošlo je ranije, ba ja sam se samo zezao, viš šta sam, kako sam ja njih tretirao. E, to neće proći. Nadam se. Ja sam siguran da to neće proći. Zato, da ne bude zabune, znači, ovo nije neka pretnja ili nešto što bi bilo, nego neće proći u smislu da mora da se revidira. Nacionalna frekvencija za šta? Naravno. Čemu to ide? I sad Marić kaže, mi smo, eto, ukinuli reality, pa sad smo još gledaniji. Pa to je zbog aktuelnosti, jer one šibaju. A ovo ostalo, mislim, i ti, pošto spavaš na televiziji. Juče je i rekao na početku da je bilo veliko interesovanje za predsjednikovo gostovanje, da su zvali iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine. Da preuzimaju. Da preuzimaju, možeš misliti. Da, kako se, a i on onda, kako se ti osjećaš, šta ovo, ti si rekao ono, ti si ovo. Ovaj, naravno, da kaže, ček, prvo da ja ono svoje ispričam. Malo su i scenaristički sinoć podbacivali obojica. Šlajkovalo se tu dosta, znaš. Prilično neuigrano, moji Srđane. Ko ja kad dođem na nastup, pa ne znam šta ću da pričam. Ali ja mogu 10 minuta, a ti vodiš državu. Ajde, ono, pričaj ti šta si naumio, ja ću malo da... A ja zato, druže, i ne nastupam. Ili samo s tobom u tandemu. Mislim, kako bih rekao, znam gde mi je... Šta su te mogućnosti. Šta su i neću da se trpam, ne prijam i taj deo. Ali ja o meni, taj deo. I onda on ima tu, jel, kako ti reče, ovi drugi glumci igraju za glavnog glumca, tako Marić igra tu ulogu. On mu nabacuje neke bedne lopte, nešto onako pitanja. Mada ni ovaj ne uspeva, neću to, hoću ovo, baci mi na levo. Jeste, i onda je vraćanje stalno. Dakle, eto, to su neki od ključnih zahteva, čini mi se i svi. I dat je rok, Srki, što je jako važno. Rock me baby do petka. Tako je, do petka u podne da nam se kaže šta ćemo da dobijemo. I on sinoć nama, kao da mi sedimo u njegovoj dnevnoj sobi. Da. Što hoćete knjigu moju? Uzmite knjigu. Kao da rentamo od njega nešto. Pa sad nismo platili kiriju, a tražimo da popravi ulaz na vrat. Jeste. Pa ne može. Nemojte, ljudi. Plati prvo, dužan si mi za 2 meseca. Da. Nisam, ovo je naše, čovjek. Čekaj, a onda je najavljivao to 3 scenarija, mislim, ovi njegovi. On to sve piše. 3 scenarija, ili on i Brnabićka, svi zajedno odlaze, ili samo Vlade, ili samo on. Jel ima neka poruka da glasamo za to koji scenarij biramo? Da, ako to treba. Međutim, ništa sinoć od toga. Ništa sinoć, naravno, od toga, nego evo dobit ćete, evo šta god hoćete dobit ćete, ali onda ne možete samo ove izbore, nego ajmo mi to jednom trošku. Ma jeli? Pa da ti budeš nosilac svih lista od mesne zajednice do predsjednika Vlade. Da, samo da ne bude opet slogan za našu decu. Ne dajte opoziciju, nemojte da idemo na sve izbore kad on raspiše da bi on određivo pravila i on bio. I onda se, druže, desi šta? Da se Jutka, Luki, Safet slikaju s njim, a onda narod tamo kaže, pa dobro, on je uz ovu najveću vlast, bre. Znači, ne može... I sad bi na lokalu da on, jel, evo, ali ne može ove izbore, ne može one. Pa šta ti nama određuješ, bre, idu redovni, lokalni i pokrajinski izbori. Ako raspustiš vladu, onda ćemo vidjeti za te izbore. Znači, ne, on to raspisuje, otpisuje, najavljuje. Čoveče, nisi, nije tvoja kuća, ej. Njegove su karte i on broji. Ma ne može, ukroje državu. Ne može, nisu njegove karte i on broji. Ništa, zato u petak, ako se ne ispune zahtevi... Tako je. idemo opet na ulicu. Idemo opet. I opet možemo onako. Ja sam rekao, ništa jače od toga kad ljudi dođu i odćute. Bar da kaže, sad ih je bilo 10.000 u petak. Znači, bit će nas milionom. I juče sam i moji se nerviraju svi po kući zbog izveštavanja njihovog i to. Ja kažem, ljudi, nemojte se nervirati. Pa nemojte očekivati da će oni sad da kažu da, bilo je 50.000 ljudi. Pa nema šanse, oni životima sad brane ovo svoje. Juče na Pinku ceo dan ide propaganda. Spot, opet spotovi. Željko lično radi. Opet spotovi, da inače, ne znam, upada Boško Obradović u Skupštinu, neki desničari, nešto. A gde ste tu našli? Potpuno ste promašili i organizatore i ljude koji će doći. Dakle, vidi, sad je daj šta daš. A koliko sam video, evo, ove stranke, zavetnici, ne znam da li su Dveri podržale skup, bila je priča da hoće, ali nisam video sinoć tamo nikoga od njih. DSS trenutno ćuti, to je Koštuničina taktika, kad je frkati ćuti, pa i ovaj mali Miloš Francuz je to nasledio i... Miloš Jovanović. Jovanović i, naravno, zavetnici, oni ne, to oni, ovo. Stvar, neka super. Odlično. To mi je još draže. Odlično, znači, drugari. I oni neka formiraju jednu kolonu i neka izađu samostalno na izbore, neka ostatak opozicije, kako ih nazivaju, proevropski, demokratski, ne znam, levi, ekološki, formira jednu struju. Anarcho-liberalna banda. To smo mi što mrzimo. Jeste, da, i onda da vidimo kako će to da ide. Jedna lagana anarhija je možda i bolje rešenje od ovoga sada. Od ove uigrane anarhije. Bar bi se neki red znao. Bar bi se znao neki red. Ajmo gledaoce da uključimo. Eto, to su otprilike bile neke priče od juče. Na kraju je čak Marić pitao i Vučića kakva će biti Srbija posle Vučića. Pa ja verujem... Nikad bolja. Nikad bolja, mislim, tako je rekao predsednik. Prvo malo dok se oporavimo. Dok se malo sredimo. Ali dobro, vidi, nazire se kraj. Znači, svaka vlast ima kraj, imaće ga i ova. Znači, neka ćemo reći, sećamo se kad su vladali naprednjaci, neko inteligentno napisa, zaboravio sam ko je, svaka mu čast, od života pa do groba, pola Vučić, pola Slova. Bravo! Znači, da bi to izbegli, da ubacimo i nešto treće ujednačimo. I moram još jednu stvar da primetim, koja je možda prošla neprimećeno. Predsednik se onda malo osvrnuo i na ove svoje, koji ga ne podržavaju. U jednom trenutku je rekao da mnogi ljudi, osim Ane Brnabić, par još njih koji se tu bore, čak neki direktori državnih preduzeća, kad god mogu, pobegnu na ovu stranu drugu, da ne bi oni sutra kad vlast prođe. I rekao je, naravno, miševi beže i to. I u redu je ako to rade simpatizeri, pa čak i deo članstva. Ali da... direktori javnih preduzeća i njihovi supružnici, a onda kaže, oni za koje se sećam kakav su auto vozili pre 10 godina, a sad imaju kuću u Crnoj Gori, imaju auto ovaj, imaju ono, i ja kontam, ti upravo priznaješ da se po tobom tvoji bogate, da si ti za to zaslužan i da jedino se nerviraš što ti ne kažu hvala. Bravo. I osim toga što priznaješ da su to radili, ti njima pretiš. Ne, nego ti njima pretiš. Tako je. Znaš ti ko si. Tako je. A ovaj što mu žena kupuje Louis Vuitton tašnu, onda ovaj svaki, čekaj, ženu, koja ti je tašna? Moja, ne znam, Hugo Boss, idu. Dobro je, nisam ja, jebote. Nisam ja! A se sinoć tresu direktori javnih preduzeća. I nek se tresu. Treba, bre. Treba to sve protresti i videti ko je šta lapao i krao. I, brate, da se vraćaju... Otvara nam se predsednik Vučić ovih dana, ide nešto ka nekim rešenjima. Otvara se, prvo je priznao Sava Malu, sad priznade čovek da mu se bogate... Jeste, kralo se, nisam ja, ali ovi moji. Ovi moji. Onda, kupuju stanove u Beogradu na vodi, evo i njegovi politički protivnici. Molim te, kaži nam koji. Ko? Kaži koji tvoj politički protivnik je kupio stan u Beogradu na vodi. Imamo pravo da znamo ako je politički. Tako je. Nemoj mi to neki. Ima još jedan moment koji se meni dopao. Šormaz. Šormaz. Dragan Šormaz. Ovaj kako je najavio da će da se povuče sa mesta predsednika. Ne znam ko će biti predsednik. Evo mogu ja. Šta radiš to, Šormaze? Pa kačim svoju sliku. Skidaj to da ne bi s tobom probali. Dajte momcima svileni gajtan, nek završe s Šormazom. Ja sam, brat! Ja sam član predsjedništva! Inače, da. A i Šormaz je čak skoro rekao juče da on ne bi na protest, ali da podržava i to, da ovi moraju ostavke da podnesu. Tako igra se Šormaz. Igra se Šormaz. Tako da on ima i u svojim redovima, pričalo se nešto da mu i Gašić rekao, ne znam sad da li je to provereno. Pa, verovatno sad ovi traži se smena Gašića. Juče Newsnet izbacio Gašić. Zašto stalno ja da podnosim ostavke? Daj bolje da se organizujemo, da. Predsjedniče, ja već treći put podnosim ostavku. Nije u redu. Tako da, mislim... Eto, i to sam isto sinoć primetio. Žulja ga i u njegovim redovima. Jeste. I ajde sad da čujemo vas, narode. Ako ste bili juče, kažite nam šta se sve dešavalo. Evo, kaže ovako, a RTS ni reči o protestima. I ja sam to sinoć ispratio, bilo je u trećem dnevniku, čini mi se, tako su me obavestili ljudi, a naravno, dobro je da se setiše i gledaoci RTS-a. Traži se i smena rukovodstva RTS-a. Izvini, samo da izvređam čoveka. Samo izvređaj. Ja sam juče, to jako pomaže. Da. Evo, ja ću nešto da pročitam dok ti to ne obaviš. Obradovao sam mu. I bre, kako sam se ja juče dobro osjećao. Da, juče kad sam pozvao ljude na protest i kad sam objavio... da je to u 18 sati i rekao da su nam deca, da ništa nije važnije od dece, sve ono što sam rekao i u emisiji, onda su se botovi nakačili. Ja juče, druže moj, razmišljam, jesi uspio da ga izvređaš? Zato ne prekidam dok ona neka. Vrlo kratko, koncizno. Isto. I juče oni, gledam, pljuju i to sad i... Ja se juče pitam, od kog ste brevi materijala? Od krvi mesa sigurno niste. Neki metal, nešto bre... Tečni metal. Tečni metal. Beton bre upije više sunca, ono, ili kišu, oni 0 bodova. Ima jedna konkretna poruka. Ajde. I ne zahteva mnogo mozganja i tumačenja. Vladimir kaže, javni dug Srbije na današnji dan je 35 milijardi dolara. Kada je došao na vlast, bio je 15 milijardi. Toliko. Molim lepo. Pa računaj. Ali, Srđane, to je manje od 60% na BDP-a. A, misliš, toliko proizvodimo da ovo vraćamo do nove godine, je li tako? Pa da. Super, onda Vladimire ništa, ovo je potpuno pogrešno. Kaže, nije bilo đubreta jer nema ni sendviča. Tako je bilo i 90-ih. Ma jok, ljudi samo piju vodu i onako sokiće neke. Ništa, brate. Prilično dosadno, jel? Okej. Kaže, Vučko, samo što nije rekao, stoko jedna, samo vas je 9000 bilo, da izađete i odate počast. Dobro. Nismo zaboravili Novi Sad, ni slučajno. Da, kaže, bilo je na RTS-u i na portalu u jednoj vesti. Pa dobro. Dosta i od koga je dosta, je moji drugari. Sreo sam juče i neke, evo sad gledam ovde, Stano je dobri, juče smo se upoznali, Stano je koji nam redovno piše. Upoznao sam i njega. I vidim, pobeže mi poruka, mnogo vas se raspisalo. Ima baš puno... A, izvinjam, kaže, ne budite kao oni. Bila je vest o protestu u Beogradu, u Novom Sadu, na drugom dnevniku RTS-a. Pa ja kažem, ja sam zato i rekao da su me obavestili ljudi iz moje porodice da su sinoć vidjeli taj prilog. Evo, pišu, kaže, bilo na drugom, ali veoma šturo. Ono što su oni morali da urade jeste da, kao što to radi N1, dođu i da prenose taj skup. To bi trebao radi RTS. Tako je. I razne ljude intervjušaš, pitaš, vidiš malo, ide uživo. Jer to ti se dešava ispred kuće. Ide uživo, jeste. Ništa, spusti roletne. Kaže, šta juče od Vidovdanskog sabora do juče? Nikad mirnije i čistije. Ne samo zbog papira, nego moralno. Bravo, Zorane. Bravo. 12.5. staje Srbija. To je petak. To je petak. Svi koji imaju neki problem u Srbiji, a ne mogu da dođu u Beograd, treba da izađu na ulicu u svom gradu, u svom selu, na svakom mestu u Srbiji gde se ljudi bore za normalan život. Organizacija na lokalu. Momci, bilo je zadovoljstvo videti vas na protestu. Podstakli ste veliki broj ljudi da izađu i velika je vaša uloga u ovoj borbi. Hvala, braćo Novak. Nole, brate, mi smo samo tu, što se kaže... Kao protočni bojler. Protočni bojler, znači dva vojnika. Znači, ništa posebno 50.000 ljudi, znači, eto, u tome, ja sam rekao pre neki dan, nismo, kao da se ne ložimo, da smo nešto preterano posebni. Da. Ali ta posebnost, znači, to je malo, nismo posebni to, ali svako od nas je poseban. Svako od nas koji je došao tamo, pokazao je kičmu, pokazao je... Imenom i prezimenom svojim. Ne plašim se u svojoj zemlji. Nema lažnih naloga, nema fantomki, nema... Pod jednom zastavom svi smo izašli, molim lepo. Jeste, tako je. Dok mi dođemo do razmimoilaženja po političkim strankama, ideologijama, znaš, gde smo mi od toga? Jeste, polako. Miljama. Dobro. Dobro. Sad ljudi tu imaju naravno i svoje predloge šta bi još mogli da budu ovi predlozi, odnosno zahtevi. Ja sam naravno siguran da oni neće ništa ispuniti. Oni. Ne govorimo o Vučiću, oni. Dakle, neće on ništa da ispuni do petka. Nema on ta posla ništa. I skoro sam siguran da ćemo se u petak vidjeti ponovo. Ja mislim da će on da procenjuje sada... Da. Delovalo mi je sinoć kao da traži time out. Tako je. Malo da odmorim. Si imao taj utisak? Pa imao sam zato što, pazi, ovo mu ne odgovara. Počeli ljudi da misle svojom glavom da izlaze na ulicu. Znaš, to nije dobro za njega. A nije došao u situaciju da sad, jer on je sinoć, on je najverovatno su najavljivao šta će on politički sinoć reći. Šta je rekao? Ništa. Da je spreman da Brnabićka ne bude više premijer i da se ide na nove izbore, pa to je tako od kako su završeni izbori. Šta sad tu kao ima novo? Ona je postavljena kao, ajde, sedi tu. Ali super, a šta ćete tačno dobiti? Čućete za 20 dana. Majstor je da... I naravno, gde je problem? Problem je u tome što polovina Srbije to ne vidi. I kažu ljudi sad, evo, pošto su svi ovo objavili, ti njihovi tabloidi, mediji, da je, ne znam, ovaj Brkić pretio predsjedniku i to. I sad pola na Srbije... Oni koji nisu na mrežama, dakle, stariji ljudi pre svega, ne mogu to ništa da vide. Vidi, širi se priča od usta do usta. Znaš, dakle, ne možeš ti sad više da zaustaviš i mreže i sve. Naravno. Narod na kraju krajeva vidi, može da izračuna kako živi sad, kako mu je bilo kad pre ove vlasti. Šta su mane ove, šta su mane prethodne, pa da vidi. Nema šta. Kaže Vladimir, tišina je juče bila najglasnija poruka. Za kraj je rečeno u petak sve da stane. Tako je. Da, ta tišina na onakav broj ljudi onako deluje prilično opasno. Danas je šetnja u Nišu, da podsjetimo Nišlije, kaže Miroslav. Hvala Miroslave, nisam znao, super. I Niš treba da se probudi. I onda ja juče isto, moj prijatelju, razmišljam na tim skupovima, protestima, kako se, evo, recimo ti i ja osjećamo dobro i hvala ovim našim ljudima što ovako govore o nama. I zato ti ja kažem da ću ja tu da ostanem i tu da živim i s ovim ljudima da sarađujem. A ne znam kako je njima kad ne smiju da izađu među svoj narod, čak ni u takvom momentu kad treba zapale sveću. Eto, meni je upravo to bilo juče, ono, puno srce među svojima. Među svojima si. Znači, evo, kaže Sanja, otišla sam juče zahvaljujući vama. Eto, dobro je. Ovo je, nadam se, posljednji šamar koji nam je ovaj sistem zalepio. Bila sam srećna što sam tamo, ali mi se plakalo zbog povoda, kao i većini ljudi. Videh i Srkija, ali mi je bilo glupo da priđem i smaram čoveka za fotku. Uvek možeš, Sanja. Ne znam kako bi kao celebrity reagovao. Moš misli. Ejš, bre. Slikao sam se sa svima. Kogod je tražio, nikog nisam odbio. Hvala što nas terate na borbu. Nema šta, ustajte ljudi na noge lagane. Kaže, Mare, šta bi s onim s autoputa? Pa ništa, radi tužilaštvo svoja i pravo da vam kaže, mi imamo prečih problema, joj, pa i ja se time ne bavim, a kamoli Zagorka Dolovac. Vidite šta nam se dešava, moji su problemi mali. Nemam pojma šta se dešava, vidjet ćemo. Aha, slušaj ovo, kaže Marko. Poznajem lično neke ljude koji su učlanjeni u SNS i među njima kruži sljedeća priča. 27. maja, u danu kad Vučić treba da se povuče iz stranke, organizovat će se najveći miting sa 700.000... To je najavio on sinoć. A jeste, aha. Veličanstveni miting, dobro? Kaže, u cilju podrške i da ostane tu da jeste, jer ono, bez njega ne možemo. Naravno. Pa ja čekam sve to da se dešava, jer sad on polako kuva tu atmosferu. Evo, ja odoh, ja više neću biti predsjednik stranke, ja više neću. Sad će ovi njegovi da kažu, predsjedniče, moraš. Okej, gdje ćeš da nađeš 700.000 ljudi koji će ti dođu na miting? Da. Gdje ćeš da nađeš autobuse koji će da ih dovedu? kako će to da izgleda. Znači, morat ćeš pod pretnjom ono da ideš po kućama... Nešto da ima 700.000 Beograđana... Koje nema u Srbiji 700.000? Rekao je on juče, a kad mi napravimo, onda ćete moći, pa ćete moći da uporedite. Pa ti si predsjednik države, ej, predsjedniče stranke, budi predsjednik države. A poslije će da vidiš naš, pa ti samo odluči za koga će glasaš. A Marić, pa to će biti veličanstveno. Znači, najavio je već ovo. Da, da, najavio je sinoć, rekao je, eto, vidjet ćemo i mi da odgovorimo i mi neki skupa ćete da vidite, da izbrojite. Ej, ti koji imaš sve resurse, potplaćuješ ove iz državnih službi, posao čuvaju, zahvaljujući tome što idu da za tebe... Ja verujem, znaš šta, narod je polako prestaje da se plaši. Naravno. I to je već kraj. Jer sam rekao da nemate čega da se plašite. Ko nije iskoristio konzumaciju, vidimo se u sljedećem... Razlaz! Nema. Nema. Tako da šta ste unovčili, šta ste uzeli... Tako je. Da vidimo dalje šta kaže naš dobri narod. Puno poruka. Vidim da je mnogo vas juče bilo. Čoveče, samo gledajući ove poruke ima nas više od 9000. Da, i meni je to čudno. Ali ne bi predsjednik slagao. Ovdje kaže da nam je stiglo 9900, ne može... Jeste, ovdje piše 9900. Znači, zakinuo nas je bar za 900. Ne vredi. Ali čekaj, Srđane, ne bi predsjednik slagao. Drugi lažu, svi drugi lažu. Ja sam to primetio. A on samo sipa istinu. On je istina himself. Da, znaš kako jednom rekao, sipam ove istine kao... Jeste, jer tih istina je onoliko. Da, da, imam istina za izvoz. Za izvoz! Evo, Nikola kaže, kad će taj petak da nam Sveti Vasilije toga dana napravi čudo? Neće Sveti Vasilije, sami moramo. To sam teo da kažem, ništa. Vidjeli ste juče kako možemo sami. Ono juče je bilo tako dostojanstveno slanje poruke i mislim da ga je to najviše raselo. Ponosan sam što sam bio juče i što sam deo bolje Srbije. Bravo, Vaso. Pa moralo je ovo s Brkićem jer šta su drugo mogli da nam nađu juče? Pošto papirići za nas nismo mogli da nađu. Ništa i drugo i tog Brkića nemoj da pripisujete ovim demonstracijama na kraju kraja. Kakve veze mi imamo s njim, bre? Išao sam na Pink TV u petak. U nacionalnom dnevniku čula da je ranjena nastavnica... Čekaj, bre. Dobro, ajde sad da se ne vraćamo na taj deo. Sipa istinu brzino munje, kaže, tako je on rekao. Jeste, bravo, setili ste se. Radmila, Žarko kaže, dopadam se jednoj SNS-ovki. Opa, majstore. Jednom prilikom je pitala za iskreno mišljenje o njoj i time što je politički aktivna, odnosno ucenjena. Iskreno sam joj rekao, da ti ne kažem šta, iskreno sam rekao, doći će vreme kad ćete se stideti da kažete da ste ikada čuli za SNS. Malo mi je krivo, ali morao sam da budem iskren. Pa, sljedeći put, smeškaj se dok... Ne, to ti je peraspera da adastra ili ti kruščičke do... Mora taj deo da se prođe. Ne možeš prijatelj, pa ni iskreno. Nema bez trnja, druže moj. Mlaci, Žarko. Na RTS-u je bilo, ali ne u najavi bitnih vesti. Pa dobi, nije bila neka vest kad se 9000 ljudi okupi na jednom mestu. Malo jači koncert. Bravo. Već su u toku drugog dnevnika provukli, ali tanko i sa slikama gde se ne može vidjeti veliki broj građana. Pa, ja vam kažem, ako je predsjednik rekao 9.000, mislim. Idemo dalje. Ađi su autobusi, pa nemamo mi autobuse. Ovo izgleda juče što je bilo, Srki, sve narod živi u Beogradu ovde. Mislim, i vi koji ste rođeni ovde, i mi koji ovde živimo. Sve to neki narod odavde nije ništa dovlačeno, ni otkuda. Zamisli da dođe iz Srbije još. Gde bi stali? Oće u petak. A, oće. Pa dobrodošli. Oće. Ovo je bilo dobro i meni je bila super ta ideja da ljudi svaku u svom gradu, kao ajde, šta ćemo svi u Beogradu. I to je bila dobra ideja. E, u petak ćemo svi zajedno. Mogli bi da se prebrojimo. Da se vidimo. Vidimo ovi naši drugari iz drugih mjesta, kažu, a mi, naravno vi. Pa kako da ne bez vas? Pa ne može. Izgleda da je narod shvatio da neće niko doći da mora sve sam. I jeste, i vrlo mi je važno da je Beograd shvatio da on mora da vuče sve ostale i da ne možemo da očekujemo da će Majdanpek ili moja zapadna Srbija nešto da povuku sami bez Beograda. Nema. Vladan nas podsjeća, apropo izjave otići će, pa će da ovo, pa pretnje. Kaže, znate ono iz Kamionđija kad zet preti Jaretu da će da napusti kuću, a Čkaljamo kaže, nisam zete, ja te sreće, idi, ljubim te, daću ti i otpremninu. Da, da, da. I stalno nam nešto priprećuje, ne znam jesi to primetio. dobro, ja ću ovo da vam ispunim, ali onda u redu. Znači, nisi, jel učiš? Ne učim. Ok, propitivaću te. A ti sad nemoj da učiš. Ako ne znaš za pola sata, u redu, ti sad idi igraj se. Ali za pola sata te propitam. Ako ne znaš, bit će batina. E, otprilike, to je varijanta kao... Inače je sinoć rekao, očinski sam ih savjetovao. Prvo, ti si od Srke i mene stariji 7, 8, 10 godina. Nemoj da savjetuješ nikoga očinski. Ali u isto vreme najstariji čovjek u Srbiji. On je burazer utripovao da je on nama svima tata, da je on njegova dnevna soba. Idem sada u ćirilicu. Imaš 4,5 sata da naučiš, prepitivaću te. Tako je. Jesi siguran da će Marić da završi za 4,5 sata? On hoće, ali neću ja. Neću ja. Marić hoće, neću ja. Mada je sinoć rekao, ajmo da završavamo Mariću. Dobro. Srki i Mare, svaki dan pozivajte da dođu ljudi u petak. Naravno. Vidite kako je juče bilo dovoljno i kratko vreme da se organizujemo i da se skupimo. Tako će biti. Inače su ljudi juče neki dolazili u Beograd i bilo je straha kod tog naroda da li će da ih zaustavlja na autoputu policija i to. Nemojte policiju to u petak. Nemojte ove forice saobraćajne policije ispred Skupštine nisu šatro zatvorili prolaz pa da se građani potuku. Ja verujem da je većina policije... 99%. Ja sam siguran. Ne mogu sad toliko da kažem... Ajde, 90%. Ali to je isto narod. Naravno, to su naši drugari komšije. Gledam ih sinoć, sede u onim svojim kombijima i oni mašu, pozdravljaju ljude. To su naši ljudi. Naši građani. I neće oni. Jedino to, evo, te neke sitne tako fore i to neki zagriženi, neki načelnik policije, ako ne reši da on sad zaustavlja narod koji u petak bude dolazio za Beograd. Kaže, bilo nas je iz Novog Sada u Beogradu juče. Bravo, super. A bilo vas je lepo i u Novom Sadu. Jesam, Stano je, preneo sam, brate moj, poruku sa jučerašnjeg druženja. Juče mi čovek... Kažem, nisi pratio, kažem, sreo sam Stanoja... Juče mi čovek kaže, evo, moj brat je svedoka i nadam se da čovek gleda, neću ga pomenuti, trudit ću se neke ljude da štitim, zaustavlja me čovek za ruku, me uhvati i kaže, ja moram da te zaustavim, da te pozdravim, ja sam onaj radnik koji je proteran, ne znam, tu i tu, hoću da znaš i posle ono što je bilo na autoputu i sve ostalo da te podržam, jer ti si mene podržao kad su me izbacivali. Bravo. I ja sam toliko nekako bio ponosan na razgibavanje i to što je, kažem, Ivanu, vidiš, zbog ovoga vredi da se radi, da se živi. E, to je ono što mi možemo da izađemo među ljude, među narod, čista obraza i da ne očekuješ nikakvu neprijatnost. E sad, zašto si zaslužio to da misliš da ćeš biti izviždan čak i na komemoraciji? Inače, da, kad smo kod toga. Srki, ti si video da đaci lagano se vraćaju u škole, u ove ostale škole. Ja inače mislim da đaci treba da se negde vraćaju u škole, naravno polako, postepeno. I mislim da ne bi bilo, to je sad samo moje mišljenje, ne bi bilo verovatno dobro za njih da su sad mnogo kod kuće, da roditelji im stalno objašnjavaju sad što ne idu u školu. Međutim, plan da se sutra vrate deca u Ribnikar, što se mene tiče... Ne, čekaj. Bilo je, mislim da se... Ne znam... I se odustalo to. Ne znam, znam da je dosta roditelja reklo da neće slati decu, a juče je predsjednik rekao da će se Ribnika renovirati, pominjao i cifru od 7 miliona. Ali potpuno mi je neverovatno da se deca sutra vrate tamo, vidi, može boravak. Od juče je valjda i boravak počeo, kaže, niko nije došao u boravak. Naravno, druže, tamo je, ono je trenutno mesto sećanja. Tamo su sveće, cveće. Mi smo juče prošli... Kako će deca da uđu u tu školu? Ono što je onaj skaredni cvetni trg u betonu, gde cveta jednog nema. I tu je isto su paljene sveće, isto su ljudi... Ali vidi, ali ovo je škola. Kako će deca da uđu... ko na groblje. Drugo, šta ćemo bre s decom koja su preživjela taj šok? Sad treba se vrate u tu istu učionicu. Pa jeste okrećili tu učionicu bar? Jeste nešto promijenili tamo? Ja nisam stručnjak i ne bih da se... Pa da ti kažem, nešto mi deluje i vidim da se... Većina roditelja je rekla da neće dati sutra dete. Ovi su dali mogućnost da se deca postepeno vraćaju. Sve to u redu. Kao neće biti ni nastave u smislu... Ali nisam siguran ja... Izvini, neko je... Juče sam slušao negdje predložio... To je rađeno negde u Evropi, valjda posle sličnih incidenata, da se cela odeljenja izmeštaju u druge obližnje škole. Upravo zbog tih stvari, zbog traumatičnog iskustva, jel? Treba onda renovirati tu školu, ajmo i ovo na novo. Juče je Damir Okanović pričao da u odeljenju njegovog deteta, čini mi se, u jednom trenutku... Damir iz bezbednosti saobraćaja. Jeste. Pozdravljam ga, Damira sam skup... Baš pre neki dan smo se upoznali. Pozdrav za Damira, jeste. Zezali smo ga skoro ovde, sećaš se... Damire, uglavnom čovjek kaže... Jao, da, vidiš, nisi se prisetio. Pa dobro, to je kao zezali smo go, to je dobar dan, dobar dan. Rekao je da u odeljenju njegovog deteta jedno od dece videlo kad je bilo 8:40 na telefonu i zaplakalo se. I onda počelo celo odeljenje da plače. Dakle, moramo da razmislimo ta deca, ajmo da ih polako vraćamo, ajmo da im nešto objasnimo što ti kažeš. Verujem da nešto treba uraditi i ta deca koja se baš u te učionice vraćaju, u taj hodnik, da se to malo nešto vratiti ih sad odmah. Kažem, pritom, mislim da deca treba da budu socijalizovana, da nisu sama sad, a s druge strane, za ovu decu iz Ribnikara nisam siguran. A zamisli kako je tek osmacima koji sad treba da polažu prijemni, uvalili su im valjda i ovu, ne, to su gimnazijancima, ovu maturu, državnu maturu. Sad će to, jeste, pa će sad prijemni ispiti za jedni i za drugi. To ti kažem, osmaci sad već su na pripremama, znači spremaju se za upis za srednju školu. Tako je. I ti sad u sred ovog izmeštanja šta će biti, haos u glavi. Vidim, ima nekih predloga da se školska godina što pre završi. Ne znam, sad to što ti kažeš, nisam stručan, sad to ljudi koji se bave obrazovanjem bi trebalo da znaju, mada, s obzirom, evo još ovo da kažemo, pa idemo i na druge reklame, da sam juče kratko uspeo čak da gledam i Odbor za obrazovanje Skupštine Srbije, a znači video sam. Video sam, ne mogu. I upravo si, nećemo. Ne, jer mnogo je za... Ako ono treba da se objašnjava... Mnogo je za... Kaže, nećemo da raspravljamo o ovome uopšte... Nije tačka dnevnog reda. Nije tačka dnevnog reda. Ajmo na pauzu. Atlagiću. Još nekoliko minuta razgovaramo u današnjoj epizodi mentalnog razgibavanja. Marija nam kaže, ispunjen je zahtev za ukidanje realitija na Pinku. Pa kad je ispunjen? Mi to, ja bar to nisam video. A inače, ja razmišljam, Srki, kao zadruga, jel to i uopšte ti parovi, šta je sve tu još bilo. I kao, eto, to je reality. Pa ne treba veće nasilje, nego svakodnevne njihove emisije gde se njih 5 skupi i onda bljuju vatru ceo dan. Krlo, Vučko, ko već sve tu dođe i onda pletu po kome stignu. Pa eto, deca što duvate u 3 popodne. Nema potrebe da gledaju samo zadrugu. A što deca da gledaju ove njuške, nije mi jasno. Jest, onda se ljudi iznenađuju, kaže, evo Jovana Jeremić brani zadrugu, evo, pa šta će? Pa to im je posao. Jok, nego će da brani... Pa ne vredi. Književnost. Kaže, bilo nas je mnogo manje na protestima deposa 90-ih, pa smo došli do 5. oktobra, a nije bilo ni interneta, ni toliko programa, nema odustajanja do pobede, bravo, dobri čoveče. Evo, i Dejan kaže, Brnabićka juče ujutru nešto posle 8 na nekoj televiziji, ne zna koja je izjavila da treba ljudi da izbegavaju skupove, jer može da se pojavi neki pucač i da bude haos. Da, baš ih je bilo juče. Ja sam nekoliko puta zalegao, onako, i da ti kažem, Srki, kad si ti u jednoj takvoj atmosferi, među ljudima koji su, ti vidiš juče, na ivici da napravi incident. Znači, samo gledaš one face i ježiš se. I ježiš se. Pa onda je noć, žica. Da. Nije noć, nož. Pitaj Boga. 4.000 evra uglavnom, što bi rekli Hrvati. 4.000 evra. Tisuće. Tisuća, da. Aleks. Aleks, kaže, bilo je i Šveđana u šetnji. Do pobede, pozdrav, Aleks. I čuo ja neke strance. To su ovi dobri, ali zavedeni. Dobri, ali zavedeni stranci, normalno. Kaže naš kolega Nenad Nešić u jednom trenutku, pre nego što je još protest počeo, kaže, evo i neki stranci su tu, gledaju šta se dešava, priključuju se koloni polako. I ja zaista posle, dok smo šetali, sam čuo engleski, preko vidio ovo, evo, da vide stranci i taj deo Beograda. Da uzmu mustru. Tako je. Kaže, dostojanstvo učesnika jučerašnje šetnje i tišina na istoj uplašila vlast. U zagradi njega. Jeste, rekao smo da je delovo onako prilično nesigurno. Kaže, pozdrav drugari i sve pohvale za vas. Da li nekako možemo da se svi tagujemo negde i da se stvarno prebrojimo? Da prikažemo da nas ima. A dobra ideja, Nikola. Još jednu stvar, zamolite ove razne Marinike i ostale da ako nam misle dobro, nemoj da budu u prvim redovima. Pa vidi, juče baš nisu nikakve govore, ništa. Ništa. Oni su nosili do duše transparent, ali to su narodni poslanici opozicije. Oni su nosili onaj transparent stop nasilju. Što je korektno i na kraju krajeva mora da se pretoči na nekim izborima. Mi to očekujemo. Ali, ok, ja sam saglasan sa vama, ali nisu se ljudi ništa juče nametali. Niti je ko od njih želeo da govori. Isto ono što je rečeno ispred Skupštine, pročitano i ponovo ispred vlade, bez dodatnih nekih priča, ništa tu nije bilo problematično. Jelena ti predlaže da osnuješ neki politički pokret, imao bi u startu dosta pristalica, razmisli, ja bih te podržala. Potrebna su nam nova lica u politici. Mislim da je održan protest samo uvertira. Dobro je što postoji deo naroda koji neće više da ćuti. Jelena, ja se nadam da Mare, moj dobri, neće otići u politiku. Pa neću u ovim godinama narednim, sigurno neću. Vidjet ćemo jednog dana, dokle god razgibavanje je živo, a ja verujem da ćemo Srki i ja penziju da dočekamo s razgibavanjem, onda nema šta. Ali ne prevremeno, nego onu. Ima pametnih. Starosnu. Starosnu, jeste, ali ne ovu beneficirani radni staž. Sad se ta granica pomera odlaska u penziju starosne, tako da računaj do 96. Ja nešto mislim da svako od nas treba radi svoj posao najbolje što zna. Ja verujem da je ovo najbolje što ja znam, a ove druge stvari opet ovi neki drugi ljudi. Poslednje 3 sezone nije nam Philips sponsor, nego čaj za prostatu neki. Tako je, da. Ili ne možemo više. Hvala i našim drugarima iz Philipsa. I njih smo juče sretali malo. Neša Kriger ima dobar predlog. Slušaj, evo, kaže, bilo bi dobro da Nole ispadne u Rimu i stigne u petak i stane na čelo kolone. Kad bi mogu onda uzme tamo trofej u Rimu i da stigne do petka, da on to ranije odradi, to bi bilo još bolje. Ponovo je moj Beograd bio na ulici, ponovo beogradska lica, zaplakala sam, hvala vam. Ja sam taj Beograd viđao mnogo puta u zadnjih 20 godina, a ti si, Srki, i ranije, tamo 96. 7. pa i godina... Jesam, to je bilo prosto... I to jeste sve zaličilo na ono juče... Naravno, bilo je to i nekih teških dana posle ubistva premijera Đinđića. Nakon što je ubijen Oliver Ivanović, kad smo se skupljali gore kod hrama, tad su bili ti dani, te tišine, onako kao i juče. Nažalost, eto, uvek sačekamo da bi se okupili neki ovako težak događaj. Možda bi u budućnosti trebalo da unapred radimo, preventivno da delujemo. I drugo, nemoj da zaboraviš, jučerašnji skup je imao naziv Protiv nasilja. Bravo. I tako je izgledao. I jeste. Protiv nasilja. Zato je bilo i tako dostojanstvo. I treba da dovršimo bar ovaj deo posla do kraja, da nekako stvorimo atmosferu da u našem društvu, ako si nasilan, onda si stvarno u problemu. Da vratimo ono, rekoh ti juče, kao što kad smo mi bili klinci, pa nam roditelji kaže, nemoj, slučajno bi se tuku u školi ili da nisi slušao učiteljicu. Što danas deluje potpuno benigno. A veruj mi, vrlo je lako to da se vrati. Zašto? Evo, bilo bi divno da se vrati. Pa znaš, pa sramota je, sine. Sramota je, sine, malo možda ne bi bilo loše, tu sramotu vratimo. Da osetimo malo da nas je od nečega stid. I još minut, rekoše kolege, ako imamo i toliko... Meni se ovako zabagovale poruke, pa ću da se isključim. Narod je uvek opasan kad ga ne kontrolišeš. Zato kad oni budu pravili miting, samo pokrasti sendviče ima da naprave haos. Na tom veličanstvenom skupu koji ćemo... Vidjet ćemo, ali vidjet ćete sve u narednih 20 dana. Malo mi je sad bez veze ovo s ovim binđovanjem i pomeranjem to. Sad je za 20 dana, a do tad će biti još 4-5 epizoda Konferencija za narod. Minimum, pa vidi, sad nas je naviklo na svakodnevna pojavljivanja. Da. Znači, RTS... Preksinoć, sinoć, Happy. Da, pre toga 2 puta se obraćao u ona 2 dana kad su bili ovi masakri, potpuno neverovatno. Molimo Šolaka da ga zaposli i da mu svoj lični podcast, nek tuče satima tu, on publiku ima. Sam misli da dobije podcast na Novoj. Ovde, ja mislim, ovde najbolje dođe. Kidao bi. Ali kidao bi. A sam da priča. I rekao je juče da će sad da pazari, evo, ništa nisu mu našli, nije na račun u inostranstvu, ništa. Sad će pazari tamo u istočnoj Srbiji, hoće jedan placić malo za sebi s kućicu tamo negde, divanje. Za penziju ili? Za penziju, da ima. I ta će da objavi sve, nemoj da traže mu. Ne, on će da objavi sve što je kupio novo. Bravo. Malo. i neko uzme neki leasing da uzme auto, stara mu je ta Škoda. Jeste. Škoda kakva je takva, ona je njegova. Pa nisi znam nego do placa da stigne. Podržavamo naravno tu želju da se predsjednik odmara negde u prirodi i penzioniše. Ja idem u prirodu. Treba lepo. Pozitivno utiče, treba mu malo svežeg vazduha. Ajmo još jednu Srki poruku i to je to. Evo, kaže Siniša, pa šta i da jeste političko okupljanje, to nije zabranjeno i nije samo njihovo pravo. Sva njihova obraćanja su svakako politička. Jeste za sam kraj. Aj čeka Mare malo vama kaže nešto edukativno. Kurir, Blic, Novosti, Pinkovi informeri i ostali, ne znam više da se setim koga sve imate tu. Dakle, svaki protest je politički skup. Jer protest znači protiv nečega. Znate? Tako je. Ne možemo da protestujemo protiv kiše. Naravno. To smo prevazišli pre nekoliko hiljada godina. A nasilje u jednom društvu je par excellence politička tema. Dakle, to nije stranačka stvar. A vi, pošto ste pobrkali politiku i stranku, odnosno poistovetili to, pa vama sve deluje, aha, ovo je protiv naše stranke. Ne, politika naravno, jer je to političko pitanje, a rešavaju ga građani kao što smo videli juče. Tako je, da nije politika, zašto bi ministar podnosio ostavku, je li tako? Tako je. Znači sve je politika. To bi bilo to, idemo mi dalje da pratimo šta se dešava i da radimo svoje. Ja sam pored svega juče bio i vredan i svima robu sa Šopstera poslao. Izvinite što ste malo čekali, baš su bili nezgodni dani, praznici, pa dani žalosti, a ja sam prilično bio sturen ovih dana i potrešen kao i svi vi ovim što nam se dešavalo. Sutra nastavljamo razgibavanje dalje. Šta će do sutra biti? Danas ćemo, nadam se, bar odmoriti od konferencije za narod. Da si ja malo odmorim, ne mogu, druže. Možda bude neka vanredna. Svaki dan po 2 sata ja ga slušam, setkam. Ti si previše, ti ćeš da overiš, čovječ. Ne, sam se navuko. Nađu ti ispred TV-a, razumeš, pena na ustima, šta je gledao? Pojačan televizor i on priča. Gotovo, uzo čistaka. A čistak je kod Marić. To, Vučić na čistak. Hvala vam svima, vi ste jedan divan narod i divni ljudi i sutra se ponovo vidimo u 9 sa svim ovim našim. Ćao narode. Pozdrav.